ti nećeš meni ništa reći, medvedago. E, pa onda ću te sasići ovdje ko kebab, jel ti jasno to? Ne mi je djeva govori, nema se spraviti grbav ovdje. Čuješ ti mene, šta ti ja govorim? Hoću da od tebe tepih napravim dlakavi konju. Se praviš glup. E, sad ću ti sa ovim našonom mačem od tebe napraviti tepih čupavo dlakavo džubre. Ovako nešto ne biste dobili u uredu. O, ko je ovaj? Ko si ti odmah? Ovaj, ovaj. Marko! Sjedi, moram, sjedi 5 minuta, samo sjedi. No, nemoj meni Marko, ali to onaj zbog kojeg me nisi poslao u stan neki dan, ha? Ma Marko, pobogu, pa čovjek je sa mnom... Sluti, a cijelo? Što ne neđeš sebi ženu, nego moju uzimaš, je li jasno? Jasno, jasno, ali ja nju uopće ne želim, evo vjerujte, majke. Ne želiš je, jel znači ne valja? Šta je fali, govori. Marko, to je naš bračni savjetnik. Savjetniče, kućo, malo sam se zaigrao, znaš, ono...